Pogledajmo sljedeći primjer. Nova cijena proizvoda nakon poskupljenja od 30% iznosi 78 kuna. Koliki je iznos početne cijene te koliki je iznos poskupljenja? Proizvod kad poskupljuje određeni postotak, kao na primjer ovdje 30%, on poskupljuje na početnu cijenu. Dakle, što imamo? Postotak poskupljenja je 30%, S je glavnica, to bi bila početna cijena koju ovdje nema. Ovdje imam konačnu 78. Što je to? To je početna plus iznos poskupljenja koji iznosi 78 kuna. Sad ne možemo koristiti one kratke formule. Zašto? Zato, recimo, ako nas pita koliki je S. S je glavnica, odnosno početna cijena, je 100 puta postotni iznos kroz mali P, ali ovdje nema postotni iznos. Zato imamo formule koje se zovu više 100 i niže 100. Ja vam to sad neću objašnjavati, samo ću onda gotove izraze. Evo i gotovih izraza. S početna cijena je, ukoliko je proizvod poskupljivao, tada je to S plus P, nova cijena, puta 100 kroz 100 plus P. Ukoliko je došlo do pojeftinjenja proizvoda, tada je nova cijena S minus P, dakle početna minus 100 pojeftinjenje puta 100 kroz 100 minus P. Analogno imamo i izraz za poskupljenje. Evo tu je. Mi ćemo prvo izračunati koliki je iznos početne cijene po ovoj formuli. Izbrisao sam ovu drugu formulu, sad idemo sve ubaciti. S plus P je 78 puta 100 kroz 100 i rekli smo kako imamo poskupljenje, zadržavamo plus, P je postotak, to je 30. Izračunajte ovo i trebali bi dobiti 60 kuna. Dakle, 60 kuna je bila početna cijena, a odgovor na pitanje koliko je poskupljenje, dakle P, ne moramo ići po onoj velikoj formuli, možemo čisto logički pogledati. Konačna cijena sam 108, a početna je bila 60, očito je ta razlika od 18 kuna poskupljenje. Dakle, veliko P je 18 kuna. Evo, tu ću ga smisliti. To je to. Odgovorili smo na ova pitanja.